Nekako ideja nam je bila približiti Europu djeci, pa smo odlučili dječji dan dakle, obilježiti kao jedan dječji europski dan. U tome su nam pomogli naši prijatelji iz udruge Mali grad, koji je osnivač Kristijan Ugrina. On ima tu edukativnu predstavu koja se zove Europica, koju je prepoznalo i Ministarstvo obrazovanja i Ministarstvo kulture, te ona se igra kao preporuka za edukaciju djece što se Europe tiče. Predstava je nekako interaktivno zabavna i vodi djecu, znači uči djecu tradicijama i vrijednostima svake europske zemlje. Tu su još i naši animatori iz Teatra Naranče, voditelji su naši, tako da na neki način smo nekako u ove godine dječji dan napravili više u nekom kolažnom smislu. Međutim, nadam se da će djeci biti zabavno, tu će biti još kasnije balona, Petar Dašov nam pomaže u tome da djecu razveselimo balonima i to je u principu to. Odigrat će se dvije predstave za vrtiće i za kasnije niže razrede osnovnih škola, tako da mislim da će ove godine stvarno biti lijepo na dječjem danu.